Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam u ime Mirakula i u svoje osobno ime. Ja sam Nataša Šalamun, voditeljica sam edukacijskog centra. Hvala vam svima što ste se odazvali za naš posljednji webinar u tjednu besplatnih webinara. Danas imamo prilike poslušati Rominu Ivančić, direktoricu odjela prodaje u tvrtki Heineken Hrvatska, koja će nas uputiti u jednu temu koje smo se pomalo dotaknuli u petak, a to je tema agilnosti. Draga Romina, evo prepuštam vam riječ. Nataša, hvala lijepo na uvodu, hvala na pozivu i evo svim sudionicima ovog kratkog webinara želim dobro jutro. Nadam se da ste se vi malo deblje obukli nego ja, da vas nije dočekala ova hladnoća u uredu koja mene je trenutno dočekala. Ja ću danas u nekakvih 15 minuta, vjerujem, proći s vama nekako svoje iskustvo, odnosno naše iskustvo u Heinekenu vezano za Agile kao takav, vezano za implementaciju sustava agilnosti, što on znači. Ispričat ću vam malo o teoretskog dijela, čisto da vidite gdje smo mi startali, kako smo mi startali, koji su nam bile nekakve metodologije, odnosno pristupi koji su nam pomagali da uopće počnemo razmišljati o implementaciji Agile-a. I s druge strane, što smo naučili, što smo postigli do sada i što smo naučili. Agile way of working kao takav je tema o kojoj svi nekako pričate, ono standardno buzzword o kojem svi smo čuli, ali ono što je prije svega nego što uđem zapravo u prezentaciju samog mindseta, odnosno samog pristupa rada, važno je razlikovati dvije stvari. Agilnost i agile kao takav sa velikim A. Agilni možemo biti svi. Agilno znači kako se ponašamo, kako se prilagođavamo, koliko smo fleksibilni, koliko smo brzi, koliko smo okretni. To nema nikakve veze sa nekakvim mindsetom ili nekakvom pretpostavkama i vrijednostima koje na neki način demonstriramo u strukturiranom okruženju. S druge strane, Agile je kako pravi, pa će možda Nataša uspjeti to napraviti. Ono što bih rekla kao početak je da je Agile način rada započeo negdje u 90. godinama, i to zapravo u softverskoj industriji, u industriji koja se bavi razvojem softvera, znači IT velike firme. I takav način rada je započeo, odnosno nekako počelo cijele priče je iz problema koji su nastali. Nataša, evo ako ti možda možeš kliknuti sljedeći slajd jer ja ne mogu. Ne ide. Bit će da je sad ok. U takvim sustavima, znači u takvim softverskim kompanijama koji su se bavili velikim IT projektima, ono što je zapravo bilo glavni problem je što su projekti dugo trajali i nisu nužno uvijek rezultirali onim rezultatima, odnosno nekakvim outputima koje smo imali, koji su zapravo i kompanija i njihovi klijenti imali. Bilo je predugo i nije bilo ono potpuno sukladno nekakvim potrebama klijenata i rješenja nisu bila idealna. U standardnom načinu rada, u standardnim projektima, naravno da vi počnete sa čime? Sa zadatkom. Vaš zadatak je to. Točno znate što je slika uspjeha, odnosno kako izgleda uspjeh i imate određene procese i alate koje trebate koristiti. Imate određenu dokumentaciju, silnu dokumentaciju koju morate ispisivati da bi neko mogao kopirati vaš put i možda nakon toga se vratiti i nešto unaprijediti. Fokusirani ste na pregovaranje, na ugovor, znači sadržaj ugovora, što ja dobivam, što dobiva moja kompanija, što dobiva klijent i tako dalje. I u konačnici jako ste fokusirani na praćenje plana. Dobili ste projekt, dobili ste zadatak, imate određene resurse, imate određen budžet i naravno rokove i točno nacrtanu sliku uspjeha. Kako izgleda uspjeh mojeg projekta. S druge strane, ono što se tada u 90-ima, ako govorimo o Agile-u, počelo identificirati i gdje su takve kompanije stavile naglasak je u odnosu na procese i alate, dali su imperativi i fokusirali su se na pojedince interakcije. Fokusirali su se na to da članovi tima zajedno
puno više imaju interakciju, ne radi svatko svoje, nego razmjenjuju znanja, mišljenja, ideje i slično. S druge strane, fokusirali su se maknuli su dokumentaciju sa strane i rekli su nama je važno da iz svake iteracije, iz svakog trenutka rada, iteracije rada dobijem nekakav inkrementalni rezultat. Znači nekakav funkcionalni rezultat koji meni pokazuje da napredujem, a ne da čekam do kraja projekta da bi vidjela svoj konačni ishod. Suradnja sa klijentom, znači customer centricity, usmjerenost kupcima, klijentima, korisnicima je nešto što već tada je postalo, 90-ih već nije bila tabu tema. Sa fokusa sa pregovora i ugovora na suradnju sa klijentom i ko-kreacija rješenja i pitanje klijenta, evo ja sam ti do sada došao do te i te razine rezultata, je li to dobro za tebe, hoćemo li ići dalje, što još fali? I u konačnici praćenje plana u odnosu na brzu prilagodbu promjenama. Da se vratim na ovo, ispitivanje klijenta, ja sam došla do ove situacije, odnosno došla sam do ove razine rješenja, je li to dobro? Ne, znaš šta, meni treba nešto više ovako ili onako. Znači, brza prilagodba promjenama je nešto što obilježava agile way of working ili ti agilni način rada. Sve to skupa predstavlja jedan mindset, znači ovo što sam sve opisala jedan mindset, i on se dobro opisuje i 2001. je definirano nešto što se zove agilni manifesto koji sam ja evo pokušala kroz ovaj slajd, odnosno kroz ovu priču zapravo vama na neki način i predočiti. Molim sljedeći slajd. Na svojem primjeru, odnosno na primjer iz naše industrije, iz pivske industrije, htjela bi napraviti paralelu između projekta, znači standardnog načina rada i između agilnog načina rada. Kao što sam rekla, u standardnom projektu vi imate zadatak. Mi se bavimo prevozom piva, između ostalog proizvodnjom, ali ajmo reći da se bavimo prevozom piva, želimo prevoziti pivo. Tvoj zadatak u projektu je da izgradiš kamion. I sada imaš nekakve 4 faze koje sada ovdje vidimo. Prvo imamo jedan kotač, napravimo 2 kotača, na to sve skupa sa posteljem stavimo i kabinu kamiona, da bi u konačnici u 4. fazi imali i motor i kućište kamiona, znači kompletno rješenje za prijevoz piva i kao što vidite pivo se počinje prevoziti. Može još jedan klik. Agile način rada s druge strane pretpostavlja sljedeću situaciju. Ja tebi ne dajem, to je timu, ne dajem zadatak, napravi mi kamion, nego ti dajem problem koji trebaš riješiti. Naš problem je mi trebamo način da prevezemo pivo. I u tom kontekstu ekipa ljudi, znači tim ljudi, ne ide iz perspektive znam što je konačan uspjeh, odnosno znam što je ono idealno rješenje, nego idem razmisliti o tome što je taj problem i na koji optimalan način mogu riješiti taj problem. I onda opet imamo nekakve 4 faze. U prvoj fazi smo smislili nekakve tačkice. I ako primijetite, već u prvoj fazi, ako su to nekakve tačke koje mogu jednu gajbu prevesti, to su zapravo tačke koje već u prvoj iteraciji rada rješavaju naš problem. Znači, ako je i sama ideja trebamo prevesti pivo prenosimo, odnosno prevozimo već u prvoj fazi. Za razliku od projekta, ako vidite, trebali smo napraviti 1 kotač, 2 kotača, kabinu, motor i u 4. fazi prevozimo pivo. Da se vratimo, znači, napravili smo tačkice, nisu baš nešto bog zna što, služe svrsi. Ajmo to malo proširiti da tu budu nekakva konkretnija kolica. U 3. fazi već se tim smislio, pa ajmo, zaista nam treba i kamion i možda malo više i kapaciteta, pa da to bude i neka brzina, da bi došli do šlepera. I ono što je, evo, faza broj 5, samo nebo je granica. Znači, 2 suštinske stvari između projektnog načina rada i agilnog načina rada su upravo to. Brzina i rješavanje problema, odnosno isporučivanje prvog funkcionalnog rezultata od samog starta. U projektu krećemo sa finalnim outcomeom, odnosno finalnim rješenjem i idejom kako to izgleda. U agilnom načinu rada krećemo od problema i dajemo si priliku da kroz faze već odmah isporučimo nešto što se zove minimum viable product ili ti minimalno dobro rješenje. Minimalno dobro rješenje su tačke koje se pretvaraju u kolice, koje se pretvaraju u kamion i tako dalje.
To su znači dvije najvažnije zapravo razlike u ova dva načina rada. Evo, ja ću zamoliti za next slide. Ono što je važno kada govorimo o radu u timu, važno je promatrati rad u timu na dvije nekakve varijable. S jedne strane moramo znati koji stupanj usklađenosti dajemo timu. Znači, da li tim zna točno što treba raditi. To se zove alignment na engleskom, evo nemam slajd na hrvatskom, ali sigurna sam da taj dio razumijete. I druga varijabla je zapravo autonomija. Koji stupanj autonomije timovima dajemo? I sad imamo situaciju da imamo nisku usklađenost i nisku autonomiju. U tom slučaju ljudi, niti to članovi tima, niti znaju što trebaju raditi, niti su njihovi rezultati, vidite ove male strelice, su zapravo dosta niski. Zato što ne znaju niti što, niti kako, niti se osjećaju osnaženo da to rade. Ako pak idemo prema gore, imamo visoki stupanj usklađenosti, ali nisku autonomiju, i imamo neki zadatak, odnosno zapravo neki problem, a to je mi imamo potrebu prijeći rijeku. Kod visokog stupnja usklađenosti rekli smo da krećemo sa već idejom. A ideja je što rješava problem? Napravi mi most. To se zove projekt. Ekipa unutar tima koja treba izgraditi most, što je jako usklađeno, jako jednoznačan zadatak, ima svoje zadatke, odnosno podzadatke unutar tima. I oni zapravo nemaju prilike niti preispitivati niti resurse, niti alternativne rješenja, već imaju zadatak napraviti most. Ako se pomaknemo desno, imamo visok stupanj usklađenosti, ali i visok stupanj autonomije članovima tima, odnosno timovima, koji opet imaju u glavi da nekako moramo preći rijeku. Govorimo o agile-u, zato što se timovima daje autonomija da sami shvate koje je najbolje rješenje za problem. Prijeći rijeku. Onda oni mogu doći sa rampom, mogu doći sa brodom, mogu napraviti most. Znači, nemamo samo jednoznačno rješenje. I u konačnici, ako ekipi dajemo jako veliki stupanj autonomije, da su osnaženi, da predlažu razna rješenja, ali nemamo nikakav stupanj usklađenosti, onda zapravo govorimo o tome da imamo ljude koji su kreativni, motivirani, iznalaze razna rješenja, međutim, ta rješenja nužno ne rješavaju naš problem, a to je da se prijeđe rijeka. I onda imate hope someone is working on the river problem. Eto, to je u principu nekakva glavna razlika između dva pristupa. Unutar Agile-a kao takvog ili unutar agilnog postoje različite nekakve metodologije o kojima sada niti nemamo vremena pričati i ušli bi jako u detalje, ali u principu postoje glavne nekakve smjernice koje čine nekakvu razliku. Evo, ja ću opet zamoliti za sljedeći. Sad, ako govorimo o tome da je važno znati općenito koji je nekakav mindset i koji su nekakvi principi i vrijednosti unutar Agile-a. Ako govorimo o tome da trebamo znati da izbalansiramo stupanj autonomije i usklađenosti tima, kad biste htjeli implementirati Agile u svoju organizaciju, dosta je zgodno znati na kojem stupnju razmišljanja u sustavu vrijednosti je vaša organizacija kao takva, ali isto tako kakvi ste vi kao pojedinci ili glavni akteri u cijelom projektu, odnosno želji da se implementira takav način rada. Tijekom milenija zapravo smo se mi kao pojedinci u smislu našeg poimanja svijeta i sustava vrijednosti mijenjali. Bilo da smo imali fokus na sami sebe, pa u nekim fazama života, odnosno života čovjeka kao takvog, da smo se grupirali u nekakve skupine i slično. Imamo 8 sustava vrijednosti koji su identificirani. Ovo o čemu pričam zove se spiralna dinamika i puno je veća i detaljnija tema od ove koju ću vam sada reći, ali ću vam dati samo malo onako štofa kako uopće promatrati organizacije. Pa evo, od samog trenutka kad smo mi bili pračovjek, pa smo morali koristiti instinkte da bi preživjeli, to je nekakav sustav prvi vrijednosti, prebacili smo se u nekakav sustav vrijednosti koji zovemo mističan, koji
još uvijek nam ne dozvoljava, to jest mi još uvijek nismo bili u fazi da razumijemo zašto nam se nešto dešava, zašto pada kiša, zašto je suša i slično. I onda smo to karakterizirali sa nekom mistikom, sa bogovima i sustav vrijednosti kaže moramo se držati skupa i moramo učiniti bogove sretnima. Onda smo došli, za vrijeme recimo Rimljana se pojavio taj sustav vrijednosti koji je impulzivan, koji stavlja u prvi plan individu, mene, ja želim raditi to što želim raditi, želim se ugoditi, želim ako meni ugodu čini hrana, nekakve hedonističke stvari, želja za pobjedom i ratovanjem, ja si to želim osigurati. Onda se opet vraćamo u sustav plavi sustav, odnosno svrhovit sustav, koji kaže držimo se skupa i mi smo kao zajednica okupljeni oko neke svrhe. To smo mogli vidjeti možda kod križarskih ratova. Križari su bili jedna onako svrsishodna skupina koja se jako držala pravila i oni su imali red, rad i disciplinu, ali su bili posvećeni toj svrsi. I neke organizacije koje mi sada možemo vidjeti još uvijek da postoje, znači zajednice, imaju taj sustav vrijednosti. Vjerujem da ćete nekako prepoznati koje one jesu. Sa plavog, sa svrhovitog sustava vrijednosti bacamo se opet na onaj koji je malo više fokusiran na individualno, a to je strateški. To je za vrijeme kapitalizma su postale organizacije i sustav vrijednosti individualni koji je fokusiran na vlastite interese, na pobjedu, na novac, na prosperitet, brže, jače, bolje. Isto tako jako puno organizacija, ali sustava vrijednosti koji mi vidimo oko sebe, vi možete prepoznati upravo u ovom strateškom. Za vrijeme hipija ili hippie zajednica je jedna od tipičnih primjera socijalnog sustava vrijednosti, kojeg još zovemo i egalitaristički, koji s jedne strane uzima u obzir da smo svi imamo jednaka prava, da svi jednako vrijedimo, zaslužimo jednaki respekt i slično. Tražimo mir u sebi i sa drugima i brinemo jedni od drugima. Takav socijalni sustav vrijednosti se može vidjeti u NGO, non-government organization, znači u nekakvim nevladinim, neprofitnim udrugama i slično. I on isto tako postoji i u nekim drugim elementima komercijalnih organizacija koje možemo vidjeti. U konačnici, integrirajući sustav je zadnji koji postoji uživo, odnosno koji postoji u svijetu, a nije fiktivni, odnosno nije još samo teoretski. To je sustav vrijednosti koji obuhvaća sve ovo do sada što sam navela i po potrebi primjenjuje sve elemente, bilo pozitivne, bilo negativne sustava vrijednosti prije toga. On je integrirajući kao što sama riječ kaže i kaže zapravo da treba živjeti odgovorno punim plućima, učiti i biti ono što jesi, ali učiti se prilagoditi. I onda ima ovaj jedan holistički koji mi je zapravo jako teško objasniti jer njega nismo ni u filmovima zapravo vidjeli da bude negdje karakteriziran. To je nekako društvo koje ima zapravo onako jednu holističku poistovjećenost sa svemirom, sa svime, znači privatno i poslovno je jako povezano, živimo u skladu, samo aktualizirali smo, totalno smo je nekakvoj razini zena, rekla bih. Evo, to su znači nekakvi sustavi vrijednosti i sada u principu ono što je važno i kada biste vi malo pogledali svoje neko okruženje u kojima želite implementirati agile ili agilno, najčešće ćete imati kombinaciju i vjerujem da ste mogli prepoznati i u vašim okruženjima elemente vrlo vjerojatno ovih 4. Svrhoviti plavi, strateški narandžasti, socijalni zeleni i žuti integrirajući. I svaki od njih ima svoje benefite i nekakve poteškoće. U ovom plavom koji je proceduralni, red i kontrola je super stvar, međutim spori ste i nefleksibilni jer za sve što radite trebate povećavati procedura. Ajmo sada još i za ovo dodati neku proceduru. Strateški, to je agile pokretan novce, znači brže, jače, bolje. To su brža rješenja, unapređenje. Ono što takav sustav ne uzima u obzir je dugoročnost. Ja želim sutra. Ja želim napredak sutra i zato smo brzi i unapređujemo se. Ljudi budu jako motivirani u tom sustavu, ali često mogu izgorjeti jako brzo. Socijalni, znači to je agile sa ljudima u centru.
Njegova snaga je timsko razmišljanje i uključenost, međutim baš zbog toga jer je jako puno ljudi uključeno, zna se dogoditi, evo sad ću reći, puno baba kilovo dijete, odnosno paraliza konsenzusom. I efektivni agile koji uzima u obzir sve ovo do sada, kaže da mu je snaga odgovaranje na promjene, ali upravo zbog toga što koristi elemente svih ostalih sustava, ponekad izgleda malo onako nestabilno u smislu, neću reći beskičmenjački, ali da nema nekakvu jasnu smjernicu i upravo zbog toga jer stalno odgovaramo na neke promjene, u takvom sustavu gubimo interes. Evo, to je u principu jedan mali komadić i naše priče, kako smo i mi se nekako pogledali kao organizacija, vidjeli gdje smo mi i na što moramo paziti, bilo u kontekstu toga kakvi su naši nadređeni koji su sponzori ovakvog načina rada, bilo kakvi smo mi kao organizacija. Za ovo nema nekakvog posebnog testa, znači ne možete ispuniti neki poseban upitnik i onda da vašu organizaciju stavimo u plavu, narančastu i zelenu, više je stvar intuitivna i nije u potpunosti ne može biti crno na bijelo da dobijete štambilj, odnosno etiketu kakva je vaša organizacija. Sada, ja ću vam ukratko ispričati što smo mi naučili u praksi u Heinekenu. Mi smo vam zapravo krenuli jako ambiciozno. Mi nekako imamo elemente svih organizacija, odnosno svih sustava vrijednosti i napravili smo jedan program i dali smo timovima ljudi koje smo jako osnažili, jednu veliku viziju što želimo postići i podijelili smo ljude u timove. Dali smo im, kao što sam rekla, empowerment, odnosno osnaživanje i priliku da riješe problem koji treba riješiti. Rezultati su stvarno super, imamo jako puno nekakvih inovacija koje možete vidjeti na tržištu, jako puno implementacija procesa i slično. Međutim, ono što bih htjela podijeliti s vama su nekakve stvari koje smo naučili, odnosno greške koje smo napravili. Ono što smo u početku nismo uzeli u obzir, da smo mala organizacija i da ne možemo imati 8 timova odjednom, karikiram, bilo ih je 6 zapravo, zato što isti, usual suspects, isti ljudi rade u 2 ili 3 tima i budu naravno razlomljeni na x strana, iako ih je takav rad jako motivirao. Znači, Agile je jako motivirajući način rada. Ljudi se međusobno povežu, nauče jednih od drugih, nauče puno o drugim funkcijama i slično. To su pozitivni aspekti. Treba uzeti u obzir da ljudi imaju svoj redovni posao i da ih treba uštedjeti, da jednostavno da spriječimo nekakav burnout. S druge strane, ono što je isto tako bilo važno spomenuti je kako smo imali x timova paralelno, dogodilo se da 2 tima rješavaju isti problem. Znači nismo od samog starta, znači oni nisu razgovarali, možda koliko su trebali i 2 tima su rješavala isti problem, odnosno radila na istim rješenjima. Zbog toga smo uveli nešto što se zove Scrum of Scrums, a to je zapravo sastanak na kojem svi voditelji timova na tjednoj bazi razgovaraju, ok, gdje smo došli, što smo radili, to je sastanak usklađivanja, da se upravo prevenira to da radimo na istim stvarima, da nemamo preklapanja. Evo, to je onako ukratko sve što sam predvidjela za danas da podijelim u kontekstu i našeg učenja. Jako je motivirajuće i s druge strane jako izazovno uvoditi Agile, zato što ne postoji špranca, ne postoji neka knjiga koja će vam dati točne korake, ali s druge strane jako nagrađujuće u kontekstu rezultata, brzine rezultata i kako se ljudi, odnosno članovi tima međusobno povezuju. Evo, možda sam malo prevršila svoje vrijeme, isprika na tome. Hvala na vremenu i otvaram pitanja. Chat, aha, ok. Evo ga. Prvo samo da se zahvalim. Romina, bilo je odlično. Ne znam kako drugima, meni je vrijeme proletilo i iskreno jedva čekam poslušati ostatak, znači na našem modulu, u sklopu mini MBA-a. Tako da, evo, hvala puno Romina. Ima jako puno pitanja, znači pa možemo krenuti po redu. Kako se točno izgovara Agile? Agile.
na engleskom ili ti agilno. Bilo bi ljepše da koristimo hrvatske riječi pa onda kažemo agilno. Da. Pitanje vezano za prezentaciju dobit ćete. Imamo jedan osvrt u ovim krajevima, ima previše ljudi koji žive impulzivno. I imamo dalje pitanje, kako unaprijed pripremiti tim za agilno poslovanje, jer će biti teško bez tima koji to želi i razumije. Jeste li vi u Heinekenu koristili design thinking pri tome? Mi smo u principu, kad smo definirali da želimo jednu strategiju, odnosno jedan komad poslovanja i unapređenja poslovanja raditi agilno, koristili smo različite metode. Između ostalog koristili smo i design thinking u fazi pripreme za setapiranje agilnog programa. Metodologiju koju smo mi koristili zove se Scrum i za tu svrhu smo se educirali za početak mi kao management team, product owneri, odnosno voditelji timova koji su dobili posebnu edukaciju i Scrum masteri koji su dobili certifikat da bi mogli voditi odnosno, kako da kažem, podržavati timove u kontekstu rada. Tako da su svi sudionici dobili adekvatnu edukaciju prije nego što smo uskočili tu cijelu priču. I dalje nam je bilo teško, odnosno nije bilo jednostavno, ali cijeli koncept smo pokušali i sa edukativne strane podržati. Kada koristiti Scrum u sklopu agilnosti, u sklopu Agile? Ovako, u kontekstu Agile-a, odnosno agilnog, postoje različite metodologije koje se mogu koristiti. Scrum, Kanban, ima ih još raznih. Design thinking isto može podržati u tom cijeloj priči. Sad ovako na prvu, iako ja nisam Scrum Master stručnjak, nego sam netko ko je bio sponsor cijelog programa. Na našem primjeru rekla bih Scrum se koristi kada rješenje je kompleksnije, kada je problem, odnosno očekivano rješenje problema je kompleksnije, kada je problem kao takav na većoj razini zahtjevnosti, zahtjeva puno veću multidisciplinarnost i ima utjecaj na rezultate cijele organizacije. Kanban se isto tako može koristiti u tu svrhu, međutim ono što smo mi vidjeli da unutar odjela smo mi počeli koristiti Kanban da vidimo, da si strukturiramo zadatke i način rada, gdje smo sada, što je u tijeku i koje su još stvari koje su nam otvorene koje trebamo raditi. Tako da, evo, vrlo kratak odgovor na to pitanje vezano za korištenje Scruma ili Kanbana. Koji su preduvjeti za agilno poslovanje, imamo pitanje? Ovako, pokušala sam na neki način odgovoriti kroz ovaj dio mindseta, odnosno sustava vrijednosti. Organizacija treba imati svoju strategiju. Trebamo nam biti jasno što je strategija, što je vizija. Trebamo biti svjesni naših procesa i trebamo biti svjesni što želimo postići i da rješenje, odnosno problem koji želimo riješiti je adekvatan za korištenje agilnog načina rada, odnosno da si možemo priuštiti resurse i dinamiku rada u timu na taj način da bi postigli rezultat. Vodstvo kompanije mora biti otvoreno za takav način rada, zato što to znači da ja kao direktor prodaje više nisam u situaciji da kažem dečki, cure, molim vas napravite to i to. Nego dajem timovima potpuno osnaživanje da oni sami dođu meni ili nama ili organizaciji sa prijedlogom rješenja. Znači tu moramo nekakav svoj ego i svoju potrebu da doprinosimo suzbiti i dati timovima stvarno podršku da ono što su predložili da se zaista može implementirati. Znači ne unaprijed predvidjeti što je rješenje, nego se povući kao vodstvo organizacije. Idemo dalje. Što ako u timu nisu svi spremni za agilno? Ovako, što se tiče tima i timske dinamike, ono što je recimo sastavni dio Scruma su redoviti feedback, odnosno redovita povratna informacija jedni drugima. Članovi tima međusobno si daju povratne informacije i u tom kontekstu ono što je pretpostavka je da se ljudi međusobno korigiraju, odnosno kroz to davanje povratne informacije da se dešava korigiranje ponašanja. Ne bi bilo prvi puta da se dogodi da jednostavno zamijenimo jednog člana tima sa drugim. Nama se konkretno dogodilo da smo 2 tima spojili, zato što nije bilo potrebe. Tako da tu razinu fleksibilnosti morate očekivati i biti spremni
proživjeti. Jer te promjene su nužne. Odakle krenuti ako želimo biti agilni? Pada mi na pamet da kažem od sebe, ali ako želimo biti agilni kao pojedinac, svakako od sebe, vidjeti što i kako, ali ako želimo biti agilni kao organizacija, najbolje je prvo pogledati se u ogledalo i vidjeti kakva smo organizacija, koja nam je strategija, što želimo postići. U biti, Romina, izgubila sam. Halo Romina, se čujemo i vidimo. Pretpostavljam da ni vi isto ne čujete. Tu sam. Evo dobro je. Nešto me izbacilo. Da. Nije samo vas, vidim da je u jednom momentu izbacilo i cca 10 ljudi, tako da nije samo do vas. Evo, zamolit ću vas za malo strpljenja da nam se Romina ponovo vrati. Jel me čujete? Ja sam tu. Čujemo. Tu sam. Ok, imamo ovako još pitanje. Kako prenamijeniti stariju populaciju koja je navikla na dosadašnji način rada da bude agilna? Za to mislim da trebamo ipak posvetiti malo više vremena. Ovo pitanje mi je dalo zapravo ideju da to malo razradim detaljnije, iako sam mislila u modulu. Sve se može. Znači, agilno nije način, nisu godine, agilno je način razmišljanja, pogotovo ako govorimo o individualcima, i u tom smislu ako se zaposlenicima pokaže benefit takvog rada, a to sam se ja osvjedočila na svojim timovima, ljudi postanu jako motivirani i dobe novi val energije i motivacije za to. Samo im se treba dati prilika da doprinesu u takvom novom kontekstu i da ih se prije toga osnaži i što više moguće makne nesigurnost oko novog načina rada. Dobro, ja ću zamoliti samo kolegu Marka koji nam je ovdje prisutan da podijeli anketu, s obzirom da meni nešto šteka pa mi ne dozvoljava podijeliti anketu, kako biste kao i ovih dana ocijenili današnji webinar. A do tada vas molim za još samo jedan odgovor, Romina, a to je što je po vama u Heinekenu bilo najteže pri prelasku na agilno poslovanje? Izbalansirati ambiciju, motivaciju ljudi i osigurati, što u konačnici smo i uspjeli, tu usklađenost između timova. Zato što se dogodio u jednom trenutku jako veliki val motivacije i želje ljudi da doprinesu, i onda je zapravo tu ključno osigurati strukturu i pravovremenu razmjenu informacija između timova. I zadnje pitanje, pa vjerujem da možda više neće ni biti. Koja je razlika u agilnom poslovanju između malih i velikih kompanija? Mogu li male kompanije biti jednako uspješno agilne kao i velike? I drugo, evo još nam je stiglo jedno, da li ste takav pristup rada morali staviti u vaše dokumente? Benefit agilnog načina rada u velikim kompanijama je sad ovako na prvu to što imate dovoljno resursa i možete posvetiti i možete imati puno više paralelnih timova, zato što imate ljude koji imaju svoj backup, odnosno zamjenu. U malim kompanijama većinom ljudi rade više stvari i onda su teže zamjenjivi. I male kompanije po nekakvoj pretpostavci i zbog toga što je onako kultura i možda prisnost veća, možda može biti agilnija u kontekstu velikih organizacija koje možda po stereotipu imaju veći broj procesa, procedura i možda još jače ili onako žešće etabliran način rada slijeđenja procedura i procesa. Tako da, evo, ja mislim da u jednom drugom mi može, malo je drugačiji kontekst. I dajte mi, molim vas, samo ponovite drugo pitanje. Na mute ste.
Da li ste takav pristup rada morali staviti u vaše dokumente? Da, ne sve, ali dio jesmo. Znači, ono o čemu ću pričati na modulu je da smo etablirali takozvani Agile Performance Management, koji je bitno drugačiji od standardnog sustava upravljanja učinkom. I takve stvari smo dokumentirali, zato što mislimo da zaposlenicima dugujemo transparentnost i konsekventnost u kontekstu upravljanja njihovim učinkom i u kontekstu smjernica koje primjenjujemo za rad u organizaciji. Hvala Romina, nema više pitanja. Hvala svima vama na odvojenom vremenu. Prezentaciju šaljem po završetku webinara. Danas ćete dobiti i snimke proteklih webinara. Ako ima zainteresiranih, slobodno mi se javite, bilo za cijeli program Mini MBA online, bilo za pojedini modul. Vama Romina još jednom najljepše hvala na odvojenom vremenu. Hvala. Bilo je zaista korisno, bilo je puno praktičnih savjeta. Tako da sve vas lijepo pozdravljam ispred Mirakule u svoje osobno ime i želim ugodan radni tjedan. Hvala, živjeli. Živjeli. Pozdrav, Dženja. Dženja.